Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni, zaboravi svoj narod i dom oca svog. Vječna je ljubav njegova. Danas, konkretno ovdje u Koraču. I to je ključni razlog što se danas i svaki puta kada slavimo Sina Božijeg sastajemo s majkom sretni i radosni. Možda nas danas ima nešto manje iz poznatih razloga, ali bilo bi sigurno više da smo svi jednakog osjećaja. Nema prepreke na putu prema majci, prema ocu, prema obitelji. Ovo slavlje bilo bi još veće i brojnije, jer evo, uz silne milosti i darove i plemenitost našega života u osobama ovdje naših svećenika koji slave i srebreni i zlatni i dijamantni jubilej. 25 godina, 50 godina i 60 godina. Naš fra Velimir, dijamantni, koji će to proslaviti, ako Bog da, u svojoj rodnoj župi Žeravcu, na Svetoga Franju. A ovdje mi je čast barem uprti pogled u naše blizu Zlatomisnike, sina naše župe fra Blažana, ovdje isto župnika fra Ivana. Nema nam fra Vislava, ali ovdje je velečasni Ivan Tolj. I srebro, i zlato, i dijamant. Evo, to isto mi možemo biti i trebamo biti. U svim svojim nastojanjima, životom, mislima, riječima i djelima. I srebreni, i zlatni, i dijamantni. A to je moguće postići ne samo jezikom i riječi, nego kao majka povjerovati Ocu Nebeskome. Zato je ona majka vjere, ali i svjedok duha.